Riječ je o specijalnim krevetima s električnim funkcijama, posebnim madracima koji zadovoljavaju stroge europske uvjete. Najtežim bolesnicima neurologije olakšat će njegu i liječenje. To su pacijenti sa moždanim udarom, sa tumorima mozga, sa multiplom sklerozom, dakle pacijenti koji su zapravo sa velikim stupnjem invaliditeta, tako da mi na odjelu godinama imamo iskorištenost krevetnih kapaciteta 130%, što znači da se ono stalno traži krevet više. Nadalje, pacijenti su slabo pokretni, pa će donirani kreveti olakšati njegu, a i sestrama smanjiti fizičke napore. 30 sestara na neurologiji u stvari skrbi o nekih 1500 teških neuroloških pacijenata godišnje. Akcija je trajala 3 godine. Pomogli su i građani Arena Turiste, grad Pula, koji je kupio posljednji krevet. Ukupna vrijednost donacije je 125.000 kuna. Odnosi se na ukupno 7 kreveta doniranih tijekom cjelokupne akcije. Lions klub Pula već dugo godina promatra stanja i kretanja određenih pojava i u trenucima kad se iskaže određena potreba za pomoći civilnog društva, onda evo mi svi skupa timski uskačemo. Uloga civilnog društva je tu jasna i u svakom slučaju je donacija kao plemeniti čin s jedne strane i rezultat donacije je jasan, sigurno velika korist, ali je i rad na realizaciji i sve što se događalo posebno nadmašuje ili poruka i javnosti. Nadamo se kako je javnost poruku čula i kako će ovakvih donacija biti što više.